službenik, a nakon toga je jedno 5 minuta kasnije stigla hitna medicinska pomoć, te su vozača ovog osobnog vozila ubrzo izvukli. Vozač kombi vozila je na mjestu preminuo. Teretno vozilo da se po njegovom sličenju kombi vozilo nalazilo više na desnom pogrešnom traku, a ne na bankini kako to iz ovoga ja sam vidio u retrovizoru. A isti se dogodio kod zadnjeg lijevog dijela mog priključnog vozila. Mario Banušić, obzirom na vremensku situaciju, je sigurno mogao vidjeti kombi vozilo. Policijski službenici tvrde da vi niste bili tamo. Oni nisu nikoga zatekli. Možete to obrazložiti? Znači, drugi policijski službenik koji je došao kasnije također tvrdi da je samo bilo dvoje policijskih službenika. A vi tvrdite da ste vi bili s njima. Možete to pojasniti? Znači, imamo trećeg policijskog službenika. Jedan, drugi došao, a došli smo obojica na taj nesretni događaj i on je konstatirao da su obojica stradala. Ko? I gospodin Bažolić i gospođa Šarić. A kako je konstatirao? Od policajaca, neko je to. I onda smo... Samo malo. Minus 20. Tako je. Iskaz je čitan, nismo ga predložili za ponovno saslušavanje. Mislim da više policijski službenika tvrdi. Mogu reći da su na mjestu događaja bili još dvije osobe za koje mislim da su također bili policijski službenici. Jedan je bio u službenoj obradi, dok je drugi bio u civilu. Znači, nitko vas nije vidio. Vi hoćete reći da policijski službenici lažu? To je stvar. Hraniteljica predočirališta? Rasadnik. I to na patiralište Rasadnik. Dobro. Znači,